Narandžaste vaše boje, nek na tronu uvijek stoje, jer su s vama kao sada, navijači vaše grada. Polu maraton između Borče i Virovitice. Istelaj! Suli ti! Ma ne. Čubi, Slava, bliže igraču, agresivni! Luka, ajde na loptu, čuješ. Luka! Vlok! Tako je! Jebam u majku, da mu jebam u njih! Tako je! Može, Luka! Pazi! Ide šove! Evo je Dolf! Jebe! Ajmo Gedi! Bravo Luka! Šut! Bravo! Ajmo pomoć mu! Skupi! Dupliraj tu! Blok! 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 Offside. Bravo. Boga!
ti piše pismo stari, prijatelju moj, da mi reci što ima novo, sve mi reci stari. I dalje osvirate noću pored rijeke, sad je došlo lijepo vrijeme, pjevate li ove naše pjesme, ali ponekad sreće svoj stari. Lijepo, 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 lijep